Nakon što sam izazvao Blanku Vlašić na atletski 1 na 1, vrijeme je da začinimo ovaj izazov sa novim gostom. Filipe, dođi. Evo ga. Tko će pobijediti u 3 discipline, ali atletske? Ali s povezom na očima i unatrag. Još i to. Živio si. Evo Filipe, čestitam, pobijedio Hvala si. ti puno. Imam za tebe ovdje jednu zlatnu medalju. Prekrasna medalja. Za I pobjednike. ja isto vidim za tebe. Nice. Evo ga. Za utješno mjesto, jel tako? Čestitke. Hvala lijepo. Čestitke. Ja idem još trčat. A ja idem na spavanje. Ovo je bilo zabavno. Čekaj, jel trčim bar unutar ovih linija, znači ne znam di sam doslovno. Zabavit se možeš i ti i pokazati što znaš tako da se prijaviš na Erste Plavu ligu. Pronađi na webu Erste Plave lige grad natjecanja koji ti je najbliži, a održava se u njih 12. Natjecanje je potpuno besplatno i ne brini ako nikad nisi trčao, skakao ili bacao, Erste Plava liga je pravo mjesto za početak. Važno je sudjelovati. Vidimo se.